Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. U Hrvatskoj je do sada potpore za očuvanje radnih mjesta koristilo više od 120.000 poduzetnika za 680.000 radnika. Naime, od prvoga lockdowna vlada i resorno ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike odmah su izišli s paketom mjera za pomoć svim ugroženim poduzetnicima zbog koronavirusa. Samo u travnju prošle godine tu je mjeru koristilo oko 100.000 poduzetnika za oko 600.000 radnika. Iz ministarstva poručuju, do sada je za pomoć poduzetnicima i očuvanje radnih mjesta isplaćeno gotovo 11 milijardi kuna, a dodaju li se tome i doprinosi, riječ o iznosu od gotovo 14 milijardi. To su ogromna sredstva, ali su se isplatila. Evo, gledamo na današnji dan, mi imamo čak 40.000 ljudi više zaposlenog preko Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje nego isti mjesec prošle godine. To je bio mjesec korone, znači ne da smo uspjeli zadržati, nego smo povećali, ali imamo čak 20.000 više nego s obzirom na 2019. Znači, na onu najbolju godinu mi smo uspjeli zadržati i povećati broj radnih mjesta. Nešto se broj nezaposlenih povećao, ali jako malo s obzirom koliko su bile projekcije. To isto zato što dosta ljudi se vratilo izvana i nije bilo sezone i svega, tako da se to pokazalo stvarno, stvarno jako dobro. Najbitnije je što su svi oni zadržali svoje radnike, svoj tim i čim se otvorilo gospodarstvo, oni su mogli nastaviti raditi, nisu morali tražiti ponovo radnike, tako da je to dvojako. 4.000 kuna nije previše, ali uspjeli smo sačuvati radna mjesta. Objavljen je popis odabranih projekata gradova i općina za poticanje razvoja komunalnog gospodarstva i ujednačavanja komunalnog standarda koje će Ministarstvo graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine sufinancirati u ovoj godini. Na javni poziv koji je okončan u travnju prijavljene su 390 projekata prijedloga od kojih će Ministarstvo sufinancirati njih 173. To su projekti izgradnje nerazvrstanih cesta, pješačkih staza, javne rasvjete, projektno tehničke dokumentacije i za opremanje općenito i opreme kao što su traktori i slično tome. Ove godine je u proračunu države, odnosno ministarstva, bilo predviđeno 23 milijuna kuna za te projekte i naših odobrenih projekata iz Brodsko-posavske županije je 14 u vrijednosti od 1,8 milijuna kuna. Eto, čestitam svim načelnicima koji će moći sufinancirati svoje projekte razvoja komunalnog gospodarstva i povećanje komunalnog standarda u svojim općinama. Vjernici islamske vjeroispovijesti danas slave Ramazanski Bajram. Nakon 30 dana posta i odricanja muslimani vjeruju kako će čisti od grijeha. Stoga ovaj blagdan slavi se 3 dana. Vjernici ga provode u krugu svoje obitelji i prijatelja. Tradicionalno posjećuju grobove svojih pokojnika. Dan su počeli jutarnjom molitvom koja je zbog epidemiološke situacije okupila manji broj vjernika no obično. Muslimani širom svijeta danas obilježavaju jedan od svoja dva najveća blagdana, blagdan Ramazanskog Bajrama. Nakon 30 dana posta, ostavljanja hrane, pića i svih drugih prohtjeva i svakako grijeha, muslimani danas slave tu pobjedu što su pokazali kao jedan veliki karakter, jednu veliku žrtvu, odricanje i zato je danas ovo pobjeda čovjeka nad samim sobom i zato proslavljamo ovaj veliki blagdan. Kriza igre i rezultata nogometaša Marson je se nastavlja. U 28. kolu treće lige Istok Brođani su doživjeli novi šok i gubitak bodova, ali po prvi puta ove sezone na domaćem terenu. Bolja njih bila je Vutek Sloga iz Vukovara koja je cijelu utakmicu bila u podređenom položaju te se dobro branila, a onda pred kraj uspjela postići gol za veliku pobjedu s 1-0. Sada je već postalo uobičajeno da se ovoga proljeća iz gostujuće stadionice stadionu za Savu nakon utakmice čuje pjesma i slavlje protivničke ekipe. Tako su bod ove sezone slavili prvo Oriolik još u jesenskoj polusezoni, te u proljetnom nastavku Kutjevo i Vihor iz Lisavca, a sada i sva tri boda Vutek Sloga. Gosti iz Vukovara u svog gradskog suparnika su najuspješnija ekipa ovoga proljeća koja od utakmice protiv Marsonije je osvojila 22 boda. S druge strane, Marsonija je ovog proljeća upisala samo 12 bodova, dok joj ovaj poraz od Vutek Sloge treći u nizu. Još više zabrinjavajuće da su momčad Braslava Ostojića u posljednja tri poraza nije postigla niti jedan pogodak. Ovo je četvrta utakmica sezoni koju su nogometaši Marsonije izgubili u 90. minuti jer se isto dogodilo u Đakovu, Vukovaru, Jurjevcu i sada protiv Vutek Sloge. Ma slušajte, već je glupo pričati o nekim stvarima.
Znači, kad dobijamo gole, kako dobijamo, normalno znaš ko je to kriv, to sam ja najveći krivac, ali više mislim, je smiješno što mi moramo da zabijemo gol, to više ne znam šta bi rekao. A ove greške koje radimo obrani, to na razini županijske lige, a da ne posjednjujem županijsku ligu, znači na niže ligašku ligu ću reći, a kažemo, stvarno je smiješno i nema nikakvog predavanja za ovu našu igru i naše ponašanje. Promjenjivo, ponegdje je pretežno oblačno te nestabilno, mjestimice s kišom. Vjetar će biti slab do umjeren jugozapadni i zapadni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 17 do 20 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.